Večeras, kao što ste vidjeli najavljeno, želim govoriti o vjeri, vjera. Ovo je drugi put u 11 godina što imam ovu temu i moram priznati da sam malo švercao pa sam izvadio stare bilješke i snimke od 2012. i obradio sam cijelo apostolsko vjerovanje od riječ vjerujem do amen. I onda sam saznao da sam iz nekog ludog razloga preskočio prvo predavanje gdje govorimo vjerujemo. Dakle, prva riječ vjerujem, koja je bio najavljen, nisam imao tada. Dakle, ovo je prvi puta ovo radim. I ja sam se pitao zašto ja ovo više prije nisam govorio. I moram priznati da sam imao naumu govoriti. Govorimo o ljubavi, 10 Božjih zapovjedi, sakramenti i tako dalje. I stvarno, gledam svoju arhivu, nikad nisam govorio o vjeri. Šta znači vjerovati? Vjeruj. Mi kažemo u apostolskoj vjerujem u Boga, Oca svemogućega. I shvatio sam zašto nisam govorio, jer je tako teško o tome govoriti. Jer teoretski to je tako teško. I moram priznati da sam se mučio. Mučio sam se. Šta znači vjerovati? Kako vjerovati? Šta znači vjerovati? Onda sam uzeo Bibliju i katekizam. To su inače moja dva glavna izvora. Jel? Uvijek. Ja uvijek krećem od Biblije i katekizma. I oni se uvijek nadopunjavaju. Zapravo, Biblija je temelj, a katekizam iznosi ono što vjerujemo i nadahnjiva se i citira uvijek Sveto pismo. I u katekizmu stvarno ima jedan članak vjerujem. Šta znači vjerovati? Okay? To je skroz na početku. I primijetio sam nešto. Vrlo malo se govori teoretski o vjeri. U onom apstraktnom smislu, da mi tumačimo šta je to i tako dalje. Nego katekizam pogotovo odmah prelazi na primjere. Odmah. Dakle, ako čitate katekizam, članak 143 daje jednu definiciju vjere i odmah govori, evo primjera, Abraham i Marija. I katekizam nam daje dva primjera vjere. To je možda jedinstven slučaj u katekizmu gdje nekako se preskače teorija, ne preskače potpuno, daje se neka teorija, ali vrlo malo, nego se samo daje primjer. Abraham i Marija. I onda sam uzeo Sveto pismo. I ako želite pročitati poslanicu koja najviše govori o vjeri, to je poslanica Hebrejima, 11. glava, to se zove poglavlje vjere, tako se to zove u našim teološkim biblijskim krugovima. Poglavlje vjere, dakle cijelo 11. poglavlje poslanice Hebrejima govori o vjeri i naišao sam na istu stvar. Dapače, Sveti Pavao koji je pisao poslanice Hebrejima samo daje jednu rečenicu kad tumači vjeru. Jednu definiciju daje i onda on kaže to ovo je ono što sam mislio. I on kreće. Abel, Noa, Henok, Abraham, Mojsije, Sara i tako dalje. I Biblija radi istu stvar. Vrlo malo teorije, a više daje primjer. I zato ono što ću ja govoriti večeras će više biti u tom pogledu. Ali ipak ja ću pročitati onaj članak iz katekizma. I kad ja čitam katekizam je, znate kako kupite gusti sok, inače ne volim gusti sok, ja volim cijeđeni sok i tako, ali ako kupite gusti sok, onaj za razređivanje, ne gusti sok kao marelica, tako, nego baš onaj sok za razređivanje, staviš jako malo, onda dodaješ puno vode i dobiješ sok. Jel? Evo, članci katekizma je nešto slično. Su vrlo sažeti, vrlo su nabijeni i možeš ih onako žvakat ono dugo i promišljati. Zato, pažljivo slušajmo. Kaže ovdje, članak 143, vjerom čovjek potpuno podlaže Bogu svoj razum i svoju volju. Čovjek daje svoj pristanak Bogu, objavitelju svim svojim bićem. Taj čovjekov odgovor Bogu, objavitelju, Sveto pismo naziva poslušnošću vjere. Nadalje, poslušati vjerom znači slobodno se podložiti riječi koju smo slušali, jer za njezinu istinitost jamči Bog, koji je sam istina. I kao uzor takve poslušnosti, Sveto pismo nam stavlja pred oči Abrahama, djevica Marija,
joj najsavršenije ostvarenje. Dakle, dva članka koji jedva govore o teoriji vjere i ona odmah kreću u primjere. Odmah kreću u primjere. Međutim, ja bi se više naslanio na svetog Pavla, poslanca Hebrejima. Njegova definicija je puno kraća. I on kaže ovako, a vjera je već neko imanje onoga čemu se nadamo, uvjerenost, uzbiljnost koje ne vidimo. Ponovit ću. Vjera je već neko imanje onoga čemu se nadamo, uvjerenost, uzbiljnost koje ne vidimo. Ova definicija je vrlo zanimljiva. Drugim riječima, po svetom Pavlu, ako imaš vjeru, ti imaš neko imanje, ti nešto imaš, ti već sad nešto imaš. I to je uvjerenost u nešto što ti ne vidiš. Nešto što ti ne vidiš. Ako ti možeš to vidjeti, onda to prestaje biti vjera. Nego to je već znanje. Međutim, znanje i vjera nisu u sukobu. Ja uvijek kažem znanstvenicima, ti da nemaš vjeru da onaj eksperiment će uspjeti, ti ga ne bi radio. To znači i znanstvenik ima vjeru donekle, jer on vjeruje da ima nešto tamo i zato on eksperimentira, zato on traži, zato on čini pokuse. Zato najgluplja stvar je reći da vjera i znanost su u sukobu. Ne, upravo znanstvenik vjeruje, a onaj trenutak kad on vidi, onda on zna. Zato sveti Pavao će reći u poslanici Korinčanima, kad, da, ono, vjera ufanje ljubavi, ali na kraju će ostati što? Samo ljubav. Zašto? Kad ja dođem u nebo, kad ja vidim Boga lice u lice, pa ja više ne moram vjerovati, ja ga vidim. Ja ga vidim. I meni ne treba više nade, moja nada da on postoji je već ispunjena, ali će ostati ljubav. Znate, sveti Pavao to kaže, on kaže, vjera, ufanje i ljubav, ali na kraju će samo ostati ljubav. I naša vjera će uščeznuti, odnosno nestati, neće biti potrebno više. Ali dok ja Boga ne vidim, ja vjerujem. Upravo zato što ne vidim. I vjera me nosi. Ok. Šta je Isus rekao o vjeri? Isus kaže, tko vjeruje, Sveto pismo kaže, Ivan 3, tko vjeruje u njega, ne osuđuje se, a tko ne vjeruje, već je osuđen što nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. Nažalost, nadalje. Ali ako činim sve, ako meni i ne vjerujete, djelima vjerujte, pa uvidite i poznajte da je Otac u meni, ja u Otcu. Ivan 20, Isus je Krist, Sin Boži, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. A možda najdraže mi je Ivan 11, ja sam uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Isus pita, vjeruješ li ovo? Vjeruješ li ti ovo? To je kad je pitao Martu i Mariju kad je Lazar umro. Okay, ja bi se vratio sada na ovu definiciju. Vjera je već neko imanje onoga čemu se nadamo, uvjerenost, uzbiljnost koje ne vidimo. Drugim riječima, ako ja vjerujem u Boga, u Isusa Krista, ja imam neko imanje, ja nešto imam i to onda mene gura. Onda to daje život. Jer na drugim mjestima Isus kaže, na drugim mjestima, on kaže, ja sam kruh života, tko dolazi k meni, neće odgladnjeti. Tko vjeruje u mene, neće ožedniti nikada. I Ivan 7, on kaže, ako je tko žedan, neka dođe k meni, neka pije koji vjeruje u mene. Kao što reče pismo, rijeke će žive vode poteći iz njegove utrobe. Jeste vi primijetili ova dva članka, citate, Isus kaže, tko vjeruje u mene, evo primit će nešto. Ako vjerujete u mene, rijeke žive vode će poteći. To znači, prvo, vjera nije samo intelektualni čin. Nije samo, ali jest to. Grčka riječ je pistis, što znači uvjerenje. I grčka riječ, pa i hebrejska riječ, konotira ne samo intelektualna djelatnost, gdje ja mogu sjediti u mojoj sobi i kaži da, vjerujem da je Marija bezgrešno začeta, vjerujem, tako, i ja ću se spasiti. Ne, to nije dovoljno.
Vjera po pistisu, ova grčka riječ kako je prevedeno, odnosno originalna riječ, znači provoditi u djelo. Provoditi u djelo. I zato kad god Isus govori o vjeri, posebno Ivan 6 i Ivan 7, on govori o nekim posljedicima, on govori o nešto što će se dogoditi, on govori o nekim plodovima. Još jednom poslušajmo. Isus kaže, ja sam kruh života, tko dolazi k meni, već je to čin. Ako vjeruješ, dolaziš, tražiš ga, dolaziš k meni, neće ogladnjati, tko vjeruje u mene, neće ožednjeti. Primaš nešto, dobivaš nešto. I on ide dalje, Ivan 7. Ako je tko žeda, neka dođe k meni, neka pije koji vjeruje u mene, kao što reče pismo, rijeke će žive vode poteći iz njegove utrobe. Drugim riječima, ako ja vjerujem da je Isus Krist Bog i spasitelj, ma ja ću ga tražiti. I kad ga ja tražim, ja ću nešto dobiti. Ja ću imati plodove života. I zato Sveto pismo, ali i katekizam, govori o primjerima. I na drugom mjestu Isus kaže o gorušćino zrno. On kaže da biste imali vjere ko malo ko gorušćino zrno. I moram vam priznati, to je vrlo malo sjemenje. Vrlo malo, to je najmanje sjemenje koje možete imati. On kaže, možete premjestiti ovo brdo u more. Planinu u more. Ja kad to čitam, ja se uplašim. Gorušćino zrno, tako maleno. I samo toliko malo vjere, ja bih mogao premjestiti brdo u more. Je li Isus stvarno mislio da možemo primješati planine u more? Da i ne. Da i ne. Ja ću to sad tumačiti. Kad Isus to govori, on je bio blizu jedno brdo. Sion. Dakle, on je bio u Jeruzalemu kad je to govorio. I Jeruzalem je poznat po brdu Sionu. Ok, što znači brdo kod Židova? Sion. Brdo znači mjesto susret Boga i čovjeka. On kaže, možeš premjestiti ovo brdo. Kad kažem brdo, ne mislim doslovce da će se to brdo iščupati iz zemlje i doslovce se baciti u Jadransko more. Ili u onom slučaju Mediteransko more. Ne. Šta je značilo more za Židove? Kad god vidite more u Svetom pismu, misli se doslovce na more, ali također na simbol mora. A znate što je simbol more? Poganstvo. Zato što svi napadači, svi pogani su dolazili morem, Izraelcima. Svi napadači su dolazili. Šta je Isus ovdje rekao? Da biste imali vjeru kao gorušćino zrno, vi biste mogli premjestiti planinu u more. Znate šta je on tu rekao? Vi biste mogli premjestiti vašu vjeru. Što je simbolično prikazana kao brdo. I vi bi mogli obratiti ove pogane. Wow, to već ima smisla. Znate, Bog nije nikad protiv logike. Bilo bi nelogično da sljeme se isčupa i da se baci u Savu. To Bog ne može ni narediti jer to je protiv logike. Zato ateisti mašu u sobe. Aha, ajde premjesti sljeme sad u Savi. Mi se povlačimo. Ok. I kaže Isus, samo moraš imati dovoljno vjere kao gorušćino zrno. I vidjet ćete koliko to malo zrno, vrlo maleno zrno. Ljudi moji, Isus nije glup, ok? Isus je logičan. Isus je bio Židov, Isus je govorio jezikom onog vremena. Kad je on rekao premjesti brdo u more, on je mislio, brdo što simbol susret Boga i čovjeka, susret naše, odnosno simbol naše vjere, vi biste mogli obratiti ove pogane. E to već ima smisla. Ja ne znam, jeste vi kad upoznali osobu koja ima duboku vjeru? Znate kako oni obraćaju ljude? Zato Sveto pismo i katekizam daje nam primjeri. Dovoljno je gorušćino zrno. Ima toliko vjere da ti bi mogao obraćati ljude. Obraćati bio ljude. Premješćao bi brdo u more. Zato molim vas, kad čujete tu sliku brdo u more, to nije doslovce brdo u more. Okay? Isus ne bi to nikad tako rekao. On koristi jezik hiperbole i on koristi simboličan jezik. On kaže svojim apostolom Židom, vi ga ste imali malo vjere, umjesto da kukate protiv ovih pogana, vi bi ih obratili. A šta je gorušćino zrno? Ja sam išao to malo istraživati. Evo moram priznati u svoj 15 godina svećenstva koliko sam puta tumačio ovu prispodobu, odnosno ove riječi Isusa Krista, da nisam nikad išao istraživati narav gorušćino zrno. Nešto sam skužio.
Grušćino zrno je tako maleno sjemenje, ok, tako maleno, da je to nevjerojatno. Vidjet ćete. Međutim, on izraste 7 do 8 metara visoko i 7-8 metara široko. Ok, ovo je simbol moje vjere. Koliko god ide u visini, toliko ide u širini. Znate zašto je Isus koristio ovu sliku? Jer ima ljudi koji vjeruju, ali oni samo idu gore. Samo Bog, samo Bog. To je dobro. A gdje je vertikala? Ne, horizontala, oprosti. Gdje je horizontala? I svi smo se sablažnjavali ljudi koji kleče, koji mole Boga, koji samo znaju za vertikalu, ok? A horizontala, a to znači ovaj zemaljski život, katastrofa. Katastrofa. Antiznak. Zato mnogi smo mi dvoličnici. Jer idemo u vertikali, vjerujemo u sve dogme i obavljamo pobožnosti. Ali kad treba tu pobožnost širiti u horizontali, u zemaljskom životu, ništa. A zašto je Isus namjerno uzeo gorušćeno zrno? Jer taj narod je znao šta je to. Koliko god je visoko, toliko je široko. Jako lijepa slika, moram priznati. Nadalje, ako posadiš gorušćeno zrno, znate šta je zanimljivo? Raste svugdje, svugdje, svugdje. U suhim klimama i u kišovitim klimama. Dakle, gdje je mokro, gdje je suho, čak ako je zemlja loša, čak ako je pjesak, raste. Vrlo zanimljivo. Ako je vrlo loša zemlja, plitka, nikakva, raste. Ja ne znam ili ima takvo stablo. A šta bi ovo značilo simbolično kad Isus rekao da vjera nam bude kao gorušćeno zrno? To bi značilo da ja ne mogu kriviti drugoga. Ja ne mogu kriviti lošeg svećnika zbog loše zemlje. Ja ne mogu kriviti mamu i tatu. Ja ne mogu kriviti nekoga koji je utjecao loše na moju vjeru, koji je bio loše svjedočanstvo u mom životu, pa ga ja krivim. Što ja stalno vidim. A to je samo alibi. Ja ti odmijem, to stalno ljudi krive. A vidite, gorušćeno zrno raste svugdje. Može preživjeti sušu ako treba. I kad je obilna kiša, kad su poplave, opet ostaje. To je jedno nevjerojatno stablo. Nevjerojatno stablo. Također, ako se to stablo posjeće i samo ostane deblo, opet će izrasti. Opet će izrasti. Na iste visine. To je nevjerojatno. Dakle, ja se ne bavim agronomijom, ali ono, sad skužim zašto bi neko studirao agronomiju. Ja ono, danas sam kopao tu knjigu, wow, zanimljiva biljka, čovječ, zanimljivo stablo. Posjećeš ga, raste, ponovno. Šta bi ovo značilo za nas? Znate, kad se tragedije dogode, kad si podsjećen, kad si pokošen, tada opet možeš se vratiti. Uvijek se možeš vratiti. Uvijek. Dakle, koliko god si posjećen, koliko god si pokošen, koliko god si doživio loših stvari, uvijek možeš se vratiti. Uvijek se možeš vratiti. Zanimljivo, kad izraste to stablo od gorušćenog zrna, daje puno, puno hladovine. Da ljudi mogu doći i biti ispod te hladovine. To znači, preneseno, ako je tvoja vjera istinska, daje utjehu drugima. Daje zaštitu drugima. Pomaže drugima. Upravo zbog te širine. A ja znam ljudi koji vjeruju, kao vjeruju katolici, koji ne znaju za brata čovjeka.
koje ne dopuštaju nikoga u svoju hladovinu. Također, mnoge ptice, ok, ovo je povezano, dakle, daje, pruža veliku hladovinu, ali također mnoge ptice mogu naći utočište u ovom stablu. Mnoge, stotine mogu svoje gnijezde staviti. Dakle, vjera prima, vjera ne odbacuje druge. Vjera ne odbacuje druge. Dakle, kao što ovo stablo širi se radi druge i drugi mogu naći utočište. Evo, to je taj simbol. Ali ovo je isto zanimljivo. Ima puno koristi. Lišće se koriste nevjerojatno za senf. To nisam znao. Za senf. I nevjerojatno unutar tog stabla ima prirodni neki sol. Sol. I zato Isus će reći na drugom mjestu, vi ste sol zemlje. I zato ja ne mogu gledati na grušćeno zrno i stablo koje izraste iz grušćeno zrno mimo soli. Jer to je bio jedan od izvor sol za židove u to vrijeme. I Isus govori, vi ste sol zemlje. A mi znamo da sol ima toliko stvari. Sol daje ukus hrani. Sol također, ako se prosipa, evo sad, po zimi se to prosipa, jer ubija hladnoću, ubija led. Sol također, rimska vojska je znala proći, osvajati zemlju i posipati sol da ništa ne raste. A u smislu zlo, sol ubija. Sol ubija, a u smislu zla, mi moramo ubijati zlo. Pogotovo u sebi, zlo koje mi činimo. Zato je Isus rekao da biste imali vjeru. Korušćeno zrno, vi biste mogli učiniti bilo što. I on nam koristi sliku premještati brdo, ovo brdo, u more. Zapovjedlju brdost da se premjesti u more. I najbolje je jednostavno da dajemo primjere. Evo ga. Blažena djevica Marija. Dakle, prvo Abraham koji je bio starac od 100 godina i koji je bio odbačen, mislim, gotov. Vidite, grušćeno zrno. I šta je se od njega? Evo, gospodin ga je izveo vani i rekao, pogledaj nebo i zvijezde nebeske. Evo, od tebe ću ja izvući ovo potomstvo. A gospa koja je bila neznatna djevica u Nazaretu, koja je prve riječi što je rekla anđelu, jest ne razumijem, ali neka bude. A u biti ona je rekla, vjerujem. I istoga je začela malo dijete Isusa Krista. I pogledajte plodove. Gorušćeno zrno. Ako idemo dalje, imamo jednog Franju Asiškog koji, dakle, vjera jest kad čovjek razumom i voljom prihvaća jednu istinu i onda, budući da on to prihvati, on ima jedno imanje, on ima nešto i on od toga živi. A Isus kaže, ako ti to imaš, onda ja ću iz tebe izvući rijeke žive vode. Jedan Franjo, on je imao to. On je razumom i voljom pristao uz Boga Isusa Krista i čak nije htio ništa drugo. Povukao se i bez njegovog nastojanja zapravo 800 godina Franjevačkog reda. Gorušćino zrno. Tko bi rekao? Onda imamo jednoga svetog Antuna Pustinjaka, jedan prezanimiv svetac koji je vidio toliko nemorala u Egiptu, u Aleksandriji gdje on živio. I onda on je imao tu gorušćino zrno vjere. On je jednostavno pristao razumom i voljom uz Isusa Krista. I kako Isus je rekao, da ja ću vas nahraniti i napojiti i rijeke žive vode će poteći. I šta je se dogodilo Antunu Pustinjaku? On se povukao u pustinji egipatskoj i malo pomalo ljudi su se oko njega okupljali. Malo pomalo. I onda imamo suvremeni monastizam. I Benedikt se nadahnjivo i kartuzijanci i toliko monaštva, a da ne kažem druge redove, pa čak i naš Don Bosco. Svaki red se nadahnjivo na Benedikta, a Benedikt se nadahnjivo na Antuna Pustinjaka, a on, ne znajući šta će gospodin od toga napraviti, od njegove vjere, a imao je vjeru kao gorušćeno zrno, nevjerovatne plodove. Nevjerovatne plodove. Imam potrebu još jednom ponoviti riječi svetog Pavla kad tumači vjeru. Vjera je imanje onoga čemu se nadamo.
Čemu se ti nadaš? Ako ti se nadaš susretu s Bogom i nebom, ti već to imaš u sebi. A ako ti to imaš, ti si svet. Ti si svet. Vi vidite kako vjera stvara odnos. Vjera stvara odnos. I onda imamo, evo, ne mogu ne spomenuti mog Don Boska. San sa 9 godina. On je tako vjerovao da ga Gospa prati. On je tako vjerovao Isusa Krista. I počeo 8.12.1841. godine s jednim mladićom, Bartolomeo Gorelli, u sakristiji crkve Svetog Frane u Torino. Jednostavno, mladić, siromašan, uletio, hladno bilo. I Don Bosco je rekao, aj pa malo pričekaj nakon mi se. I Don Bosco je, znaš čitat, ne znam, znaš molit, ne znam. Pa, jel znaš fučkat? Pita ga, ne želi poniziti maloga. Jel znaš fučkat? Pa znam. Evo ga, evo, znaš fučkat, super. Ti si moj prijatelj. Gorušćeno zrno. I koji su plodovi? Evo, evo, i ovo je plod. To što ste vi tu, to što sam ja tu. Treći najveći, drugi najveći red u katoličkoj crkvi. Počeo jednu malu sakristiju. I rekao je, ej, sljedeći tjedan kad dođeš, povedi nekoga. I poveo dvojicu. I tako malo pomalo, malo pomalo. I sad imamo Salezijansku družbu, 17.000 članova, kroz 150 godina, nešto nevjerovatno. A da ne kažem Sveti Ivan Pavao II. Ko je imao vjeru, koju gorušćino zrno. I zanimljivo, kad su ga birali, kad je biran za biskupa, izišli su arhive. Znate, Poljaci su imali ilustraciju, mi nismo, oni jesu. Nažalost, mi nismo, a oni jesu. I kad su izvukli arhive iz njihove tajne policije komunističke, kad su oni raspravljali o njemu, znaš, tada je komunistička vlast morala odobravati imenovanje biskupa. Dakle, oni su uvjetovali Vatikan i nisu se mogli dogovoriti. Ono se rekao, ovaj Karol, on je filozof, on je umjetnik, pjesnik, on će biti super biskup, on će biti naš. I izabrali su ga. Bio biskup, profesor filozofije. Ono, kažu neki studenti da njegova predavanja bilo dosta dosadna, govori o moralnosti, o etici i tako dalje. Tko je mogao pojmiti koju vjeru taj čovjek imao? I kad je postao papa, i kad dijelove Vatikana i kardinali su prihvatili komunizam kao ipso facto, kao nešto što je tu, moramo se dogovoriti s njima, jer to carstvo je tu, mi to ne možemo... Ivan Pavel II. To nije vjerovao. I on je posjetio svoju Poljsku i prve riječi kad je sišao s aviona 9. lipnja u Varšavi 79. neka bude hvaljen ime Isusova. Za moj pojam, tada je komunizam počeo padati. Zato što Ivan Pavao II. Je vjerovao da istina će pobjediti. I pobjedilo je. To je vjera. To je vjera. I ja sam primijetio da vjera raste ako je više živiš i širiš. Zato zadnje vrijeme, ponekad kad ja osjetim najviše u razgovoru, ali i u ispovjedi, kad ja vidim da neko pada u krizi, kad neko jednostavno suhoća i tako dalje, što činiti kad ti ništa više ne osjećaš? Dođeš na misi i ništa ne osjećaš, dođeš u ispovjedi, ništa ne osjećaš, dođeš na neki semen, ništa ne osjećaš. Što onda činiti? Što onda činiti? Želim biti vrlo konkretan večeras. Dvije stvari. Prvo, ja kad to primijetim u razgovor, ja zamolim da oni ponavljaju za mene takozvani čin vjere. Okay? Izgovori čin vjere. Izgovori ga. Bez obzira kako se ti osjećaš, izgovori ga. To znači, možeš izmoliti apostolsko vjerovanje i možeš svojim riječima, Isuse, unatoč tome što ja ništa ne osjećam, ja vjerujem u tebe. Ja intelektualno pristajem u sve što ti govoriš i što je tvoja crkva uči i što mi vjerujemo i govorimo o apostolskoj vjeri. To je prvi korak, ok? Bez obzira kako se osjećate. Bez obzira. Drugi korak. Ovo je malo teže. Drugi korak. Živi ono što intelektualno si izrekao. Moralni život. Se ne dam na misli, idi. 10 Božji zapovjed. Živi to. Dakle, u svim ovim pravednicima što Pavao nabroji u Hebrejima 11, on nabroji Novu i šta je napravio? Napravio koravlju. Abraham napustio je svoju zemlju i išao je. Dakle, čak Biblija ne ulazi u to, u njihovu psihologiju, o čemu su oni razmišljali. Pogotovo kad je Abraham se uspinio brdo sa njegovim sinom, treba ga zaklati.
Za to je Abraham otac naše vjere. Dakle, Bog od njega traži nešto tako ludo. Tako ludo. To znači žrtva svog sina jedinorođenca. Da se razumije, Bog to ne bi nikad izvršio. Ali to je bila nevjerovatna kušnja. I Pavao čak nama otkriva koji je bio motiv da Abraham to napravi. Znate, Abraham je tako vjerovao. Jer Bog mu je rekao da on će imati potomstvo oko zvijezde nebeske. I sad na jedan puta isti Bog njemu govori u njegovoj 100. godini uzmi ovog sina jedinorođenca Izaka i žrtvuj ga. I Pavao ulazi u njegovu psihologiju. I znate šta, koja je Pavlova teorija? Ja mu vjerujem. Pavao kaže, jedino što je moglo motivirati Abraham da to napravi, nešto što je tako protiv logike i ludo, jest da je on već tada vjerovao da nakon što ga zakolje, Bog će ga uskrisiti. Bog će ga uskrisiti. Zato je Abraham išao. I kad je digao ruku, anđel Gospodnje ga je zaustavio i rekao, ti si otac vjere. Evo, ti si pravednik. Zato je on otac naše vjere. Otac naše vjere. I svi drugi u Starom Zavjetu koji Pavao nabraje, to, ja bih rekao, to je to neki, Hebrejima 11 je kao neka vrsta Hall of Fame. Okay? To znači najpoznatiji i uvijek je povezano s nekim dijelom. Uvijek. I zato ova stvar sola fide i samo vjera. Ma čekaj. To bi znao ono što protestanti kaže. To znači ja samo trebam intelektualno povjerovati i to je to. Ne, ma, to da, ali također djelo. Jer nigdje nema u Svetom pismu da je neko uzvjerovao, a da nije nešto učinio. I zato kad ti padneš u krizu, kad ti imaš suhoću vjere, kako ja volim reći u razgovorima i u ispovjedi, zažmiri i učini abrahamovski korak u vjeri. To znači, iako ništa ne osjećaš, iako ništa ne vidi, idi, čini. Ja ti kažem, tvoj anđel čuvar radi. Ne jedan, ne dva, nego trostruki salto. Oduševljenje s tobom, zato što ne osjećaš, ali činiš. Čin vjere. Usput, moli, apostoli su molili. Kad je Isus izgovorio ovo za goručinu zonu? Kad su rekli, Gospodine, umnoži našu vjeru. Umnoži nam vjeru. I tad Isus je to rekao za goručinu zrnu. Čin. Morate napraviti taj čin. Ja bih nešto s vama podijelio. Ja volim primjere, naravno, uvijek volim primjere. Ovo je malo, ja sam malo dugo razmišljao danas o svjedočanstvu o nekim i tako dalje. I ja sam imao par puta iskustvo u molitvi, da ne bi krivo shvatio. Kad ljudi, nažalost, obuzeti zloduhom i onda sam se našao sam u takvim prilikama gdje, i moram priznati da je to dosta strašno, okay? I zato što u Svetom pismu Isus kaže, u Mateju evanđelje pogotovo, također kod Marka i Luke, ja vam dajem autoritet da izgonite zloduhe i tako dalje. I onda kad su apostoli se vratili, nisu jednoga opsjednutog mogli osloboditi i oni su pitali zašto? Jer nemate vjere. To mene potreše. Ja se pitam, Gospode, koliko je moja vjera? Ja sjećam jednom, moliš i ne pomaže. Ja rekao, i svi gledaju mene. Ja sam jedini svećenik. Ja rekao, ja se postidio. Gdje je moja vjera, čovječe? Gdje je moja vjera? Ništa ne događa. Još gore kad me vidi. Još kad me ugleda. Još gore, kao da ja potenciram to. Ja rekao, ja sjećam jednom prilikom, mislim, Bogu hvala i slava. Ja se sjećam, ne znam šta mi je došlo. Ja sam samo uskliknuo i zajedno smo, ja sam rekao, vjerujem u jednoga Boga, Oca, i znaš šta, prestalo je odmah. Ja rekao, pa, aleluja. Ali sa takvom vjerom sam se to zavapio. E, gledaj, ne želim se hvaliti. Ali sa takvom vjerom sam tada to zavapio. Ko gruščino zrno, gruščino zrno. Kako Bog pobjeđuje. Ali preko nas. Zato treba stalno moliti za dar vjere, da umnožimo vjeru. Ono što želim da upamtite večeras prije nego što idete doma, jest vjera je imanje
ono što ti ne vidiš. Imanje onoga, to je tako krasna definicija. I ako uzmemo ovaj primjer koji sam sam rekao, dakle, u tom trenutku sam stvarno kao gorušće nazvao imanje, da je Isus pobjednik i u tom trenutku dopustio sam Bog da djeluje kroz mene i zlo mora nestati. Tada, mora nestati. Jer je imanje. U tom trenutku moram priznati da sam imao malo tog imanja kraljevstva i kad dođe kraljevstvo njegovo, ona zlo ne može opstati više. Gotovo je. Gotovo je. To je vjera. I zato mučenici su davali svoj život. I svaki svetac na neki način je imao imanje onoga što nije vidio. Dakle, on ne vidi, ali budući da razumom i voljom pristaje uz jednu istinu, on to posjeduje. A kad on to posjeduje, a to je vjera u Boga, to je nebo, ondan čudesa se moraju događati i kraljevstvo se mora širiti, mora se širiti. I zato još jedna karakteristika svetaca koji su imali vjeru, ogromno obraćenje oko njih, ogromno, uvijek, zato što jednostavno to imanje se širi. To imanje, kako Sveti Pavao kaže, se širi. I zato Sveti Pavao, koji je vidio, on je doduše vidio Isusa i zaista je povjerovao. I šta je sad dogodilo kad je Pavao negdje išao? Ljudi su se obraćali. Majka Terezija, ljudi su se obraćali. Don Bosco, ljudi su se obraćali oko njega. Sveti Pavao će u drugoj Korinčanima reći, ta u vjeri hodimo ne u gledanju. Ne u gledanju. A vidite, ovaj svijet nam kaže, imamo jedan izraz na engleskom, seeing is believing. Okay, to je sotonski zapravo. Seeing is believing, jel? Ja dok vidim, onda ću vjerovati. Ne, to je suprotnost od vjere. To je potpuna suprotnost od vjere. Biblija to ne kaže. Biblija kaže, upravo suprotno, u vjeri hodimo ne u gledanju. Ne u gledanju. Da. Ok, samo još nekoliko stvari. Katekizam će reći dvije stvari koje izgledaju da se kose, ali ne. Prvo, da je vjera dar, da je to milost. Milost, da je to dar. Dakle, na dan krštenja mi vjerujemo, kad si ti kršten, polijevanjem vodom, da nadnaravno, da to imanje je usađeno u tebi kao jedna klica, kao jedno sjeme, kao gorušćeno zrno. Milost, to je dar. A u drugoj stavci katekizam će reći, vjera je ljudski čin. Ljudski čin. Okay, želim da svi razmatrate da na dan krštenja vi ste dobili kao gorušćeno zrno vjere. Evo, da te Bog privuče k sebi. Uvijek se sjećam kad sam bio mali, mama mi je dala ključ i na papiru i stavila adresu i broj telefon. Kaže, ako tada u to vrijeme djeca su pješke išli u školi sami. Sad je to nezamislivo u Torontu. Ja, u to vrijeme sam ja sam išao u školi ili s braćom. I mama je uvijek govorila, ako zalutaš, uvijek u džepu, oko vrata sam imao ključ, jel, i u džepu adresu moju i broj telefona. Kaj, mama rekla, uđi u neku trgovinu, nađi policajca i daj im to, nek te vrate doma. Dakle, mi kažemo engleski home sensor, to znači, Bog nam je dao nešto u sebi da nas privuče k sebi. Nama je nešto dao da privuče sebe. To se dobio na dan krštenja, to je vjera, kao milost, kao dar. I zato ja još nisam upoznao osobu, koliko god je daleko od crkve, nije ni kršten možda, ateist, a da se nije pitao smisao života i kamo ja to odlazim. To je taj vapaj koji imamo. Jel? Vjera je dar i milost, ali također ljudski čin. Ljudski čin. Mnogi ljudi misle da sam ja našao Boga. Neko kaže, svjedoči, ja sam našao. Ma ne, koga si ti našao? Ma Bog je tebe našao. Znate onu priču kad jedna djevojčica u šumi je zalutala i traži i viče, tata, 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 tata. A nazvao njezin tata isto nju traži, ali su tako daleko da se nisu čuli. I ona jadna ispod stabla zaspala. Znaš, nije mogla, ima 7-8 godina zaspala. I onda tata je naišao, a tata je nastavio nju naći. Naišao, ona otvori oči, tata, našla sam te. Ok, dobro. Tata se nasmija, je, našla si ti mene. Kako ne. Međutim, da, ljudski je čin također, ali je i milost. Jedno i drugo. Upravo to, odnos
Bog se nama objavi, mi odgovaramo vjerom. Zato katolička crkva, odnosno naša vjera, mi smo vjera, mi nismo religija. Ako neko kaže vama vaša religija, ne, mi nismo religija. Religija je čovjekov pokušaj doći do Boga, Bogu. I doslovce riječ religare znači vezati, tražiti, ponovno vezati. New Age je religija. Hinduizam je religija. Budizam je religija. Kršćanstvo nije. Mi smo vjera. Mi odgovaramo na Božji poziv i na Božju objavu. Ja kad čujem, kad je Petar propovijedao da je Isus Krist jedini Bog i spasitelj, 3000 ljudi su povjerovali, u smislu, oni su rekli da, ja pristajem uz ovo što si rekao. I onda šta su pitali? Šta nam je činiti? Dakle, intelektualno pristajem, što mi je činiti? Što mi je činiti? I Petar kaže, krstite se u ime Isusa Krista, obratite se, pokajte se za svoje grijehe i krstite se u biti. Dakle, uvijek i živite kako po zapovjedima. Dakle, intelektualni pristanak, um i volja. I kad kažem volja, to znači ono što me pokreće da nešto činim. I onda, naravno, životna djela. Uvijek. Postoji cijeli niz svetaca i Bog ih je podjogao posebno u 20. stoljeću jer je znao da ćemo biti jedna generacija koja će prolaziti užasne kušnje i pustinje koje ja vidim u razgovorima i u ispovjedi ljudi koji ništa ne osjećaju više. Ja vam kažem, imate svoje svece, imate svoje zaštitnike. To je majka Terezija koja sama kaže u svom rokovniku, što je otkriveno nakon što je umrla, da nikad, evo, 50 godina Boga nije osjetila. Zamislite vi to. Mene zanima šta je pokretalo majku Tereziju, čovječe, šta je ona napravila. Ona kaže, osim ono iskustvo što je imala u vlaku i kad je vidjela onoga gubavca, nakon toga ona nikad više nije Boga osjetila. Nikad. Bože dragi. Kažu, kad je umirala, Oni su zvali za molitvu. To su takve demonske napade bile na nju. Da je ona je doživjela demonsko tlačenje na samrti, jer kako bi đavao likovao da je nju dobio, da ona se odrekne Boga u tom zadnjem trenutku. Ali nije. Te Bog je uskratio njoj pomazanje i te osjećaje, kako kažemo, da bi nama svima bila uzor i zaštnica, jer ovo je naraštaj osjećaja. Ovo je naraštaj da osjetim nešto, da vidim nešto. I upravo u 20. stoljeću imali su toliko svetaca koji ništa nisu osjetili. Mala Terezija, doduše, to je kraj 19. stoljeća. Majka Terezija, mala Terezija. Još ranije smo imali Ivana od Križa. Kad sam čitao pismo kanadskih mučenika Isusovaca, iz 17. stoljeća, ja sam se zaprepastio šta su oni sve u svom rokovniku. Ništa nisu osjetili, ali su učinili čin vjere. Zato ako ovdje netko sjedi koji ništa ne osjeća, ali nekako u glavi zna da je to tako ili želi da je to tako i želi povjerati, znate šta, prijatelju, samo živi tako. Samo živi tako. Ja ti kažem, sprema se veliko mjesto za tebe u nebo. Poput Abrahama, poput Gospe koji nije razumjela, ali je činila. Čin vjere. I zato vjera uvijek traži razumijevanje. Vjera, Sveti Augustin je rekao, vjerujem da razumijem i razumijem da bi bolje vjerovao. Mislim, ja se sjećam kad sam ja imao moje iskustvo. Vidite, ja sam suprotno od vi koji možda nemate nikog. Ja sam takav, ja mislim kad ja ne bi imao ta pomazanje i te utjehe, ja bi najvjerojatnije otpao. Zato mi je Bog dao neke iskustva. I to nadnaravna iskustva. Ja mislim da ja nisam dobar vjernik, iskreno. Bog je morao, mi gledamo Pavla, lako je Pavlo kad je vidio uskrslog Isusa i tako dalje. Pa ja isto kažem, lako je Damiru kad je imao neka iskustva. Ja sam imao nadnaravna iskustva u ispovjedonici uz mog duhovnika, jer ja znam, najvjerojatnije, ja sam tako slab, da ja toga nisam imao. Ja bi najvjerojatnije otpao. Najvjerojatnije bi otpao. I ponekad ja se vraćam na ta iskustva, koji su meni bili dokaz da je Isus živ. Ja se bojim pomisliti da nisam imao ta iskustva. Ali ako ovdje ima netko ko sjedi, koji nema nikakva iskustva pomazanja, za koje ja često spominjem, koji ima, prolazi takvu suhoću, znaš šta ću ti reći? Bog to dopušta da ti budeš dokaz da je on živ. Ovo nije neka floskula. Ustraj. Ustraj. Ti ćeš imati veliku nagradu. Veliku nagradu ćeš imati.
Dakle, intelektualno pristajanja uz to, u sve istine naše vjere i crkve, i onda pretočiti u život. Kao što ono stablo odgorušćeno zrno ide u visini i u širini. I u širini. Na kraju, ono što bih rekao na kraju, vjera, to je zadnja točka, vjera je početak vječnog života. Početak vječnog života. Drugim riječima, to je Isus rekao, osoba koja pristaje razumom i voljom uz ovu istinu da Isus Krist je jedini Bog i spasitelj, uskrsnuće i život, ti si već počeo živiti vječni život. Ti već imaš to imanje. I zato mi kažemo za svece da su oni živjeli komadić neba na zemlji. Nemojte zaboraviti tu definiciju svetog Pavla. Vjera je imanje onoga što ja ne vidim. Ne vidim. Ja sam jednom imao jedan razgovor sa jednim ateistom. Neću mu reći ime, ali je poznati voditelj jedne emisije Nedjeljom u dva. Razvili smo čak neko prijateljstvo. Našli smo se na kavama i tako i pričali. I istinski tražitelj, ja to mogu reći, zaista je to tako. Kakav god možda bio na televiziji, kako god ljudi imaju mišljenje o njemu, ja sam uvijek branio koliko je bio istinski tražitelj. Njegovo je bilo, kako ti znaš da je sve to tako? On kaže, gledao sam vaše video, vi to tako uvjerljivo, ali kako ti znaš ako ti to nisi vidio, koji dokaze imaš? To je klasičan prigovor. Koji dokaze imaš? Kažem, prijatelj, ja nemam nikakvih dokaza. Nema. Ja njega pitam. Ti ne vjeruješ? Ne, ja bih vjerovao da imam dokaza. Onda smo mi zaključili tu temu, pa smo pričali. Tad je on čak dobio dijete i tako dalje, pa smo sjedili još pola sata, ali ja diskretno vratio na temu. Ja bih, kako? Nedjelja, obiteljski dan, imaš tu emisiju i tako. Kako obitelj, žena? Gdje je žena? Malo nezgodno, ali ona bude doma i tako mene čeka. Pa je pričao o djetetu koje je dobio, mislim, čer koji je tad dobio, čestito sami. Tako, pa nezgodno nedjeljom obiteljski dan, da nisi doma i tako, pa... Pitam, imam neko nezgodno pitanje za tebe. Kažem ja, jer za njega vjera je nemoguća, jel? Ako ne vidiš, ako nemaš dokaze. Je rekao, otkud ti znaš? Baš nedjeljom, kad ona zna di si ti, i tebe nema doma, da ona nije sa susjedom. Pitam, imaš ti neki dokaz? Evo ga, dobra tjeta. I onda on je morao reći, ne, ja vjerujem. Vjeruješ. Tako je. Dakle, ipak vjeruješ. U nekoga. I da se razumijemo, da nema vjere, ovaj život bi bio nemoguć. Ja sam morao imati vjeru da će zbor doći večeras. Nisam nikoga, a ja sam vjerovao da će oni doći. Ja sam morao vjerovati da će ovaj snimatelj doći. Ja sam morao vjerovati. Ja jednostavno, da nema vjere, ovaj bi život bio nepodnošljiv, nemoguć. Ja vjerujem da će 70-ica naići. Vjerujem. Zato sam tamo. Vjerujem. A to je prolazno. On vjeruje da njegova žena njega ne va... Ja se nadam da on to vjeruje, jer inače brak bi bio nepodnošljiv. Nepodnošljiv bi bio. A ima oni koji ne vjeruju, pa su ljubomorni, pa ne daju, pa najradije bi je zavezao doma. Ima i toga, zato što ne vjeruje. I pitajte one žene ili muževe, koji žive u takvom braku gdje ima vjere. Užas. Nepodnošljivo.
katastrofa. Zašto? Jer nema vjere. Drugim riječima, ako on vjeruje njegovoj ženi, ova definicija svetog Pavla stoji kod njega, on ima jedno imanje od onoga što je nevidljivo. To znači, njegova žena, on ne zna di je ona tada, u to, mislim, zna, ali nema nikakvih dokaz, nevidljivo je to, ali on vjeruje i on ima neko imanje, on ima neku sigurnost da je to tako. I zato on može mirno biti odsutan, jer ima neko imanje, imanje. A vidite, mi vjerujemo nekim ljudima. Pa imamo neko imanje, pa ja sam vjerovao da će zbor doći, pa imam neko to imanje, mislim, u duhovnom smislu riječi, da jednostavno ne moram se briniti za to jer su oni tu. Ja o nama, ako samo vjerujemo čovjeku, ali moramo vjerovati čovjeku, moramo. Iako taj čovjek će tebe izdat, kad tad. Ne svaki, ali doživit ćeš izdaju. Zato za mene, život bez vjere u jednoga Boga, Isusa Krista, je nezamisliv. Kako Blaise Pascal kaže, da nema Boga, treba ga izmisliti. Jer ja ne znam šta bi mene vuklo kroz ovaj život, da ja nemam sad imanje to u mom srcu, da ja ću ući u život vječni gdje neće više biti suza, gdje neće biti nepravde, gdje neće biti izdaje. Evo, to mene vuče. I ja živim ne u gledanje, ja hodam ne u gledanje, nego u vjerovanje u to. To naša crkva predlaže. A stvar je to što svaki od nas je vjernik. Na neki način. I kad nekog ateisti, kad kažu da ne vjeruju, oni lažu. Oni vjeruju u nekoga ili u nešto. Sigurno. Samo razlika između toga vjerovati u čovjeka ili ovoga, onega, stvari tome što ono objekt moje vjere je vječan, nepromjenjiv, sveznajući, milosrdni, dobri Bog. I ja primam ono što ja vjerujem u biti, to imanje imam. Jel? I zato vjera u Isusa Krista je već sada početak vječnog života. Zato, ako ti ništa ne osjećaš, ja stavljam sve moje karte na JC, Jesus Christ, sve. Sve. Ne zanima me. Okay. Sve ja ulažem ovdje. Okay. Sve. Znate zašto? Ajmo reći da nema ničega od toga, da je to sve, neko izmisli, Bože me nije to tako, ajmo reći da je sve. Čak kad umremo, nećeš se moći naslađivati. A šta ako je istina? Da sve gubiš. Jer ćeš doći gore bez imanja. Zato je Isus ovdje rekao, vrlo jednostavno, Isus je ovdje rekao, gdje je Isus rekao? Sad ću ja to naći, nemojte vi mene. Zato je Isus rekao, evo ga, ja sam uskrsnuće život, ko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. A zašto je on to rekao? Zato što objekt moje vjere je Isus Krist koji je vječan. To znači, ako ja vjerujem u vječnog Isusa Krista koji je pobjedio smrt, koje je moje imanje? Besmrtnost. Nećeš umrijeti. Sad, ako ja vjerujem u jednog, u moju ženu ili muža, ok, super, za ovo zemlje, nije to loše, ali ti ćeš samo dobiti ono što muž i žena može dati. Ako ti vjeruješ u državu, dobit ćeš samo ono što država može dati i oderat ćete 25% poreza. Dakle, što god je objekt tvoje vjere, ti ćeš imati imanje i udio toga. Zato Isus je rekao ovdje, ja sam uskrsnuće i život, tko u mene vjeruje, ako i umre, živit će. Zašto? Jer je vječan. Jel? Ako ja vjerujem u Republiku Hrvatsku, ja ću dobiti ono što mi Hrvatska nudi. Putovnicu, neka prava i super, ja vjerujem u Hrvatsku, kako ne? Ali to nije konačno objekt moje vjere. Konačno je Isus Krist. Ja vjerujem, ja volim neke bendove, vjerujem, ajde dobro, ali ću dobiti samo ono što jedan bend može nuditi. I zato moramo rušiti naše idole, jer ćeš dobiti ono što idol ti nudi. Ljudi vjeruju u zdravlje i dobit će zdravlje donekle.
U što vjeruješ, u što ti vjeruješ, to ćeš i dobiti. Zato što vjera je imanje, imanje, imanje. Zato je Isus tu rekao, i tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Zato, zašto? Jer Isus je pobjedio smrt, vjerujući u njega, ja imam njegovo imanje, a to je besmrtnosti. Ima neki koji vjeruju u Sotonu. I oni će dobiti ono što Sotona nudi, prokletstvo. Dobiješ ono što vjeruješ. Ja vjerujem u Isusa Krista. Vjerujem u Isusa Krista. I zato Pavao kaže, i želim s tim zaključiti, a vjera je već neko imanje onoga čemu se nadamo. Ja se osobno nadam u Isusa Krista, to je uvjerenost, uzbiljnost koju ja ne vidim, a ne vidim njegovo kraljevstvo. Ako vjerujem u Isusa Krista, imam njegovo imanje, a to je kraljevstvo nebesko. Zato ja vjerujem, pristajem voljom i razumom i životom uz Isusa Krista, jer ću biti onda baštenik njegovog kraljevstva.